Dragi prijatelji sporta, dobroveče, dobrodošli u novo izdanje emisije Sport Plus. Kao i svakog ponedjeljka ili prvog radnog dana u tjednu, ponovno smo s vama i donosimo razne sportske teme. Večeras u prvom dijelu govorit ćemo o karate klubu Slavonski Brod. Malo ćemo zaviriti u njihove redove. Imali su dosta natjecanja prvenstava Hrvatske. Danas je njihova članica Ana Lujić otišla na svjetsko karate prvenstvo u Tursku, pa ćemo malo i o tome nešto više reći. Nakon priče o karate udaćemo onaj pregled nogometnih rezultata, a emisiju ćemo završiti sa sportskim samostrelom. Naravno, Željko Tijan je Brođanin koji s uspjehom organizira Europa Cup natjecanje u samostrelu, pa ćemo malo govoriti o tom natjecanju koje je nedavno održano u sportskoj dvorani Vijuš. Evo, to su teme za večeras. Stoga ću pozdraviti moje prve goste. To su Zdenko Horvat, sportski direktor karate kluba Slavonski Brod, kao i mladi predstavnik slavonsko-brodskog karate sporta Nikola Birač. Dobro večer, lijep pozdrav. Dobro večer gledateljima. Zdenko, evo, niste nam bili jedno vrijeme, sad se nakupilo što šta toga, a naravno da je ono glavno da je vaša Ana Lujić evo danas otišla na svjetsko prvenstvo u Tursku i to je zaista lijepa stvar da jedan naš slavonsko-brodski klub ima djevojku koja je uspješna, jako dobra i koja je ostvarila plasman na svjetsko prvenstvo. Ana je već dve godine u kontinuitetu reprezentacije. Prošle godine nastupila u borbama u Finskoj. Bila je peta, vrlo malo joj nedostajalo da uzme odličje. Bila je zrela za medalju, bile su neke sudačke propusti, nećemo o tome. Ove godine je nastupila u katama, znači prošle godine u borbama, ove godine u katama. Može jednako oboje? Jednako oboje, prvakinja Hrvatske i u jednom i u drugom. Radila je kate u Pragu na evropskom prvenstvu. Bila je deveta najbolji plasirani Hrvat u katama na tom prvenstvu. Nedavno je to bilo prije par mjeseca? Bilo je, da, tamo sredinom šestog mjeseca. Ovu jesen izborila je nastup na svjetskom prvenstvu koje se održava u Turskoj u gradu Konji. Danas je otputovala, prvenstvo traje od četvrtka do nedjelje. Nadam se da će svoju kvalitetu pokazati na svjetskom prvenstvu, ali na svjetskom prvenstvu uzeti medalju u katama, to je jako teško. Tu vam je Japan, tu su zemlje, tradicionalne zemlje koje kvalitetno rade kate i to je na granici naučne fantastike. Da je izborila u borbama, mislim da bi tu bila realna šansa da uzme medalju, no splet okolnosti je takav da nije uspjela ove godine izboriti nastup na svjetskom prvenstvu u borbama. Nikola Birač, uglavnom borbaš, tako se kaže u karateu, ništa kate to. Ne. Dobro, sad si bio na prvenstvu Hrvatske u Jastrebarskom, osvojio si drugo mjesto svoje kategorije, pa evo da malo kažeš kako je bilo na tom natjecanju. Dobro, imao sam tri borbe. Prvu borbu sam pobjedio 8-0, drugu 4-0 i treću sam izgubio na kazne. Kazne? Da. Što je to bilo? Pa malo sam ga udario. Da. Ajde nam malo objasni da u karateu vi ne smijete suparnika udariti. Ja. Pa da, u sad mlađim uzrastima mi ne smijemo uopće dotaknuti protivnika, a u starijima se može udariti. Vi u biti ono, potez, udarac malo kao fingira, pa da, što li? Da, ne smijemo, da moram blizu glave jako biti, ne smijemo taknuti. Da, i malo je teško nekad, ruka malo da pobjegne, omakne se. Jel? Da, udarimo malo. I to je negativan poen. Da. Zdenko, da malo objasnimo, vi kao sportski direktor i kao i bivši izbornik reprezentacije Hrvatske u karateu, evo, zaista je teško boriti se, a nekoga ne dodirnuti. Tako da ovo što je Nikola napravio, nije, mislim, teško se tu kontrolirati. A vidite, sport je zamišljen, karate sport je zamišljen da ipak zaštiti natjecatelje, a pogotovo u tim mlađim uzrasnim kategorijama. U tim mlađim uzrasnim kategorijama dozvoljen je blagi kontakt nogom i rukom u tijelo. A glava je za sada zabranjena zona, mislim, radi se tehnika prema glavi bez kontakta. Kad uđe malo u kadete, tu će biti blagi kontakt dozvoljen, u seniorima je nešto jači kontakt dozvoljen, ali u principu kontakt se ne stimulira, stimulira se vještina. S time normalno da u seniorskom uzrastu udarci u tijelo su vrlo jaki i vrlo žestoci, žestoki, nose se oklopi ispod kimona, u stvari protektori
I čvrst je to sport. I noga u glavu u seniorima je dozvoljena, čak se ne gleda koliki je kontakt bio. Ali za ove mlađe uzrasne kategorije prilagođeno je tako da se ta djeca što više zaštite. Mm-hmm, odlično. Nikola, evo, ti si koliko te pratim već dugo u klubu? Da, 7 godina već. 7 godina već. Počeo si kao klinac, jel? Da. Jel brat stari bio vodilja? Je, bolji ga sam počeo trenirati. Mm-hmm. On sad više nije u klubu, otišao na fakultet, jel? Da, on je otišao na fakultet. Ti evo sad nekako ideš njegovim stopama, nekakav tvoj cilj za sad? Pa da budem prvi na svojem natjecanju, kako mogu. Gdje ti je do sad bilo najbolje, koju pamtiš medalju koja ti je najdraža osvojena? Na balkanskom prvenstvu, kad sam treći bio. Uh-huh. A uskoro je sad balkansko prvenstvo u Baru. Hoćeš ići? Ne, to je za starije. Za starije, dobro. Do kraja godine svakako imaš još dosta natjecanja ili? Imam. Pa Veneciju sad i Youth Ligu. Da. Tu mogo bi biti osvojit medalju. To je u Italiji jako natjecanje. Idete ti iz Zdenko Horvat, jel? Da. Uz njega još Zdeno? Ana ide. Uh-huh. Ana ide. To vodimo stvarno ove naše najistaknutije natjecatelje. To je stvarno izuzetno jako natjecanje i tu moramo ići sa najkvalitetnijim. A ja bih se malo dopunio Nikolu, malo je skroman. Bio je treći na Balkanu, ali bio je treći u Rijeci. To je Croatia Cup gdje je isto bilo, mislim, oko 2000 natjecatelja. On je u prvom kolu dobio Francuza i tako čak je dobio Slovenca koji je bio prvak na balkanskom prvenstvu i osvojio treće mjesto. I prvak je Hrvatske u kupu, znači u svojoj kategoriji kup Hrvatske na tom turniru je bio prvak. I s time je osvojio učešće na balkanskom prvenstvu. Za svaka ta prvenstva, znači balkanska, evropska, i morate proći sustav kvalifikacija. Ne možete reći ja idem sad na balkansko prvenstvo. Ne ideš, moraš izboriti prvo, izboriti nastup na takvim prvenstvima. Što se tiče Ane, ona ima, izborila je nastup na ovom sljedećem balkanskom. Nikola je mlađi, Mateja Ćimović je isto izborila nastup, ali zbog fakulteta ovaj puta će preskočiti natjecanje. I Mihajl Ećimović je bio ove godine u Pragu na Europskom prvenstvu. Vi ste bili zajedno s njima, jel? Da, Mihajl i Ana su bili u Pragu. Mihajl je radio u kategoriji U21 do 21 godinu. To mu je bila zadnje prvenstvo u tom uzrastu i sad je čisti senior. Ove godine je osvojio u seniorskoj konkurenciji i medalju na prvenstvu države i sad nastavlja svoj put u tom seniorskom uzrastu. Ja bih se i pohvalio malo da imamo državne medalje u svim uzrastnim kategorijama. Od ovih mali, mlađi do seniora. Još su nam evo dva mjeseca, malo više, ostalo do kraja godine, već polako i se podlači crta. Ali evo, već ste bili na 28 natjecanja. Točno, na 28 natjecanja i čeka nas još ugrubo jedno desetak do kraja. Pa puno, kad samo podijelite ta natjecanja na vikende, onda vidite da smo praktično na svaki vikend negdje, 7. i 8. mjesec nema natjecanja. A prijašnjih godina prije COVID-a je bilo i još više. A COVID nas je malo ostavio u neke okvire i mislim da je to dobro, jer sa prevelikim brojem natjecanja umorimo svoje natjecatelje. Jednostavno izgube onaj žar, želju da idu negdje i tako. A i financijski treba to i putovati i sve. Vi niste danas išli sa Anom Lujić zbog financija? Pa da, nisam otišao na svjetsko. Jednostavno preveliki je to novac bio za karate klub Slavonski Brod, a i mene osobno. I odustao sam od tog, u zadnji čas sam odustao od tog prvenstva. Inače, naša putovanja su dosta daleko. Mi godišnje budemo 4-5 puta u Rijeci. Pa su sve to, nisu to u Slavoniji i Baranji, regionalno natjecanje. To su sve natjecanja po velikim gradovima, po cijeloj Hrvatskoj. Onda ako uzmemo ta natjecanja u Bosni, natjecanja Balkanske lige, Slovenija, i ove okolne zemlje, to su skupa natjecanja. Nikola, evo, što je baš rekao trener Horvat Zdenko, natjecanja, sve živo gdje idete. Imaš li možda neki grad, neku dvoranu gdje voliš ići, gdje voliš svake godine dolaziti, borit se? Meni to sve jedno. Ja volim svaku dvoranu. U toj kojoj sam prvi, tam je uvijek najdraža. Odlično. A protivnike s kojima se boriš ili već polako ih poznaš i se pripremaš za njih ili... Pa poznajem ih već dužu. Borim se skoro s istima. Uh-huh. Već u prilike znaš ko je kakav, s kojim metodama borbe ćeš dobiti koga ili znaš već gdje je ko kako jak?
Znam. Znam. Koristiš to onda? Da, da. Što je tvoj najjača snaga, adu tvoj, forte? Noge. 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 Uh-huh. Dakle, dobar si u nogama. Dakle, da. Tu poene ostvaruješ. Uh-huh. Dobro. Evo da kaže malo stručna osoba, tvoj trener. Pa dobro je Nikola rekao, ima izuzetno brzu nogu i vrckavu i jako lagano lijepi to po glavama. Samo za njegov uzrast je još malo problem tog kontakta, pa se zna zalijepiti malo dublje nek što treba. Ali kad dođe do senjora, neće mora paziti. Nikola dosta dobro radi rukama, ali valjda još nije stekao tu sigurnost u ruke, ali kvalitetno mu je ruka. Dobro. Rekli ste da vas to Balkansko prvenstvo čeka u Baru. To je sad prvo natjecanje 4. 11. do 6. i tu se zaista vaši dečki i cure moraju kvalificirati da bi išli. Da, treba se kvalificirati. U tom istom vikendu će ostatak kluba otići u Banja Luku. Uh-huh. Na istom međunarodnom natjecanju isto im bude puno zemalja. To je jedan od jačih turnira u BiH. Poslije toga nas čeka, što sam rekao, kvalifikacijski turnir za Evropsko Cipar. To su bili nekako izbor. To moramo, znači, odraditi. Maribor moramo odraditi, Samobor moramo odraditi. Između ostalog imamo tu kup Istre. Eto, to su oni glavna natjecanja koja meni sad dolaze, a kalendar natjecanja gušći nek što ja sam zapamtio. Ovo su mi pikovi, pa tako znam ono što mi je važnije do nove godine. Da. Naravno, i kataši, mlađi uzrast, imaju prvenstvo Hrvatske, kao imate i ekipno prvenstvo Hrvatske. Točno. Mlađi uzrasne kategorije kataši imaju prvenstvo Hrvatske. Tu isto očekujemo, recimo imamo nasljednicu Ječimovića, Mariju Leonu. To je treća. Koja isto fino radi kate i prošle godine je bila druga u svom uzrastu, pa ta sad se očekujemo, možda će biti malog pomaka. Probat ćemo ekipno složiti kategoriju U14, U13-14, pa nastupiti ekipno na prvenstvo države. Nikola, što se tiče škole, treninga i sve, uspijevaš posložiti se. Da. Evo, ovaj tjedan si druga smjena, pa onda nakon škole ideš u dvoranu ili? Da, nakon škole malo nešto pojedem i onda na trening odmah. Uh-huh. I navečer se uči ili ujutro, kad je druga smjena? Ujutro. Jel više voliš prvu, drugu smjenu u školi? Drugu. Drugu voliš više? Drugu. Da. Onda voliš spavati ujutro ili? Pa da. Blizu ti je i škola i... Na pola puta si, jel tako? Jesu. Skoro do dvorane, pa ti nije onda problem. Nije mi dole. Sve se stiže za sad. Dobro. Rekao si, evo, i rekao je trener šta vas sve čeka. Dakle, puno toga vas još čeka od natjecanja. Prema tome treba se dobro pripremiti. Jel tempiraš formu za neko natjecanje ili se ne fokusiraš baš od... Ideš po jedno kako dođe? Pa da, idem jedno po jedno kako dođe. Uh-huh. Nemaš to ono forme i to... Dobro. U pripremi za ovu sezonu, znači ovo polugodište, cijeli osmi mjesec smo radili dva treninga dnevno. Eto. Dopodne smo radili atletske i dizačke treninge, a navečer smo radili karate trening. I to je baza za cijelu sezonu? To je baza, tu smo stekli neku osnovu, kondicijsku osnovicu za dalje. Sad povremeno malo odradimo neke kondicijske treninge, ali osmi mjesec je bio gro aktivnosti na kondicijskoj pripremi. Oni natjecatelji, naši sportaši koji su se u osmom mjesecu kvalitetno pripremili, to se sada vidi u natjecanju dalje. Na treningu, Nikola, svakodnevnom u klubu, jel imaš nekoga s kim se voliš boriti i s kim radiš? Naravno da je na treningu dobar sparing partner kako bi još više napredovao. Pa da, sanom kad ne trenira kate i to je to. Sanom imam još, na primjer, jednog prijatelja Lea i to je to. Zdenko, vi ste klub koji zaista je dugi niz ovaj godina promijenio puno vaših članova. Odlaze na fakultete, puno je bilo uspješnih i medalja, da sad ne idemo u 10, 20, pa i 30 godina unazad. I stvarno, neka ste imali dobre dečke, neka dobre cure. Kakva je situacija ove godine? Kate, borbe... Pa da, se nekako miješa. Sad trenutno imamo dečke, ove mlađe u borbama dobre i imamo cure malo starije u katama. To je nekako... Djevojke vole više raditi kate, naravno ne sve. Recimo Ana radi borbe, ima još djevojaka koje rade borbe, ali sad trenutno kad gledate samo po kvaliteti, ne brojnosti, onda imamo malo jače borbaše i malo bolje katašice.
Imali ste jednu Ligu Slavonije i Baranje, ali to još uvijek postoji? Vidite, Liga Slavonije i Baranje postoji, mi to koristimo samo kao razvojno. U ovom trenutku nas ne interesira status u ligi, odnosno ranking, redoslijed, i tamo vodimo djecu koja iz karate škole idu na prva natjecanja. To nam je izuzetno natjecanje kao razvojni program. Za ove starije, oni su prevazišli tu ligu i mislim nema smisla da ih još upregnemo u taj sustav natjecanja, stvarno iznad Lige Slavonije i Baranje. Ali ovi mlađi, to je izvrstan razvojni program. Nikola, jesi ti počeo tako isto u Ligi Slavonije i Baranje? Nisam. Ti si odmah skočio ove? Jesam. Prvo sam krenio istoga i onda malo krenio na jačo natjecanje i tako. Dobro. Rekao sam 28 turnira ove godine, a trebao je biti i 28. vaš memorijalni karate turnir. Nažalost, ove godine ga neće biti iz razno ranih razloga. I imali ste onaj jedan turnir, jel oko Uskrsa bude u školi Antun Mihanović? Kup mladeži, da. Vidite, malo i korona promijenila sve to. Korona nam je promijenila uopće prvo taj dio. Kup mladež nismo mogli održati uopće zbog korone, jer čak i ove godine je nešto tu bilo oko toga, ne hoće, neće. Memorialni turnir, trenutno imamo neki svojih nedostatak kadrova, što bi rekli, a i problem je što mi nismo 3 godine nastupali u zemljama koje nama inače dolaze. Mi 60% sudionika na memorialnom turniru imamo iz Bosne i Hercegovine, a mi nismo bili 2-3 godine tamo. Tako da jednostavno moramo sad stvoriti uvjete da bi mogli održati taj 28. memorijal i iduće godine mislim da ćemo ga održati. Nastaviti tradiciju. Odlično. Evo, hvala lijepa na gostovanju. Evo, Nikola, sretno dalje sa karateom. Hvala. I naravno, Ani, da nam se vrati iz Turske sa dobrim rezultatom. Što boljim rezultatom. Upravo to. I naravno, evo, pratimo vas i dalje i tu ste, naši ste. I evo, Zdenko je dalje ovako mladih, dobrih sportaša. Njegujte, to već radite zaista dugi niz godina. Čujte, tu smo najvješti stvarati mlade sportaša, onda ih teško zadržimo kad nam odu. To je. A dobro. Da, bez toga ne ide. Ne ide, da, tako. Da. Neko mora i stvarati sportaša. Da, to je tako. Da. Evo, mi smo završili ovaj prvi dio emisije sa Karate klubom Slavonski Brod. Malo ćemo predahnuti pa dati pregled rezultata, a onda se posvećujemo našoj posljednjoj temi, to je sportski samostrel. Evo nas kod rezultata 3. nogometne lige Istok, 10. kolo. Slavija Petrijanica, Oriolik 1-1, Dino Bognar doveo Slaviju u vodstvo, a u 90. je Luka Đerek izjednačio. Slogan Nova Gradiška 2-3, 2-1 je bilo sve do 90. minute, a onda su gosti iz Našica u Sučevoj nadoknadi vremena postigli čak 2 gola za preokret i pobjedu. Čepin Kutjevo 6-1, jučer u Gornjoj Vrbi Omladina Slavonija Požega 0-1, u 88. minuti Mate Martinović je postigao gol za Požežane i tako im donio pobjedu. Omladinac se jako dobro držao, odolijevao, ali do kraja nije izdržao. Kao i Svačić iz Starog Slatnika koji je primio pogodak u Ivankovu iz kaznenog udarca od domaćeg bedema, ali je Anton Vukadinović na golu Svačića sjajno branio i spasio ih težeg poraza. Na vrhu graničar Županja, Slavonija, Požega. Obje ekipe imaju isti broj bodova po 22, s tim što Županjci imaju nešto malo bolju gol razliku. U sljedećem kolu u nedjelju dolaze u Stari Slatnik. Slavija Pleternica je 6. sa 16 bodova, Oriolik je 9. sa 14. Novogradiška Sloga je 10. sa 13, a Svačić je 11. sa 12. Na dnu 15. Kutjevo 9 bodova i 16. posljednji Omladinac Gornja Vrba sa 5. Idemo na Međužupanijsku nogometnu ligu. Brod Požega 9. kolo u velikom derbiju. Drugoplasirani Slavonac je u Bukovlju pobjedio Tomislav Donji Andrijevci koji su bili do ovog kola vodeći sa čak 4-0. Lipik je pobjedio Slavonac Novu Kapelu sa 2-1, a Mladost i Sibinja u derbiju Začelja dobila u Velikoj Papuka sa 1-0. Oprisavci, točnije Zadrugar, je gubio 1-0 od Dinama iz Vidovaca i Drvišage, a onda napravio preokret i momčad Braslava Ostojića slavila na gostovanju uz nova 3 boda, jednako kao i Hajduk iz Pakraca koji je dobio u Jakšiću, a Slobodnica je u teškoj utakmici u jednom od manjih derbija kola pobjedila Sikirevce sa 1-0. Također, odlična utakmica u Okučanima, Psun Sokol
nadigrao Požegu sa velikih, čistih, sigurnih, uvjerljivih 5-1. Na vrhu sada Slavonac Bukovlje ima bodovnu prednost, imaju 19 bodova, sami su na vrhu, 2 boda iza njih na drugom mjestu Tomislav Donji Andrijevci i treći je Zadrugar iz Oprislavaca. Da je ekipa Sikirevaca jučer pobjedila u Slobodnici, onda bi bili Slavonac Bukovlje i Sikirevci na vrhu, a baš u sljedećem kolu u nedjelju Slavonac Bukovlje ide u Sikirevce, a ovako su Sikirevci peti sa 16 bodova, zaostaju 3 boda za vodećim Bukovljem. Između njih tu je još na poziciji broj 4 Hajduk iz Pakraca koji ima 16 bodova. I još prva županijska nogometna liga Brodsko-posavska 9. kolo Amater Sloga Jaruge 3-1. Amater prekinuo neugodnu seriju, došao do pobjede. Graničar Slavonski Šamac Zvonimir Donja Vrba 2-2, Kroacija Tisova Slaven Ljupina 3-0, Batrina Posavina Velika Kopanica 2-0, Sapce Mladost Cernik 0-2, Vinogorac Budinka Kolonija 2-0 za domaćine, premda je Budinka bila gost, ali na svom terenu Vinogorac igra na Budinci domaće utakmice i u pravom derbiju kola ponovno dvije vodeće ekipe. Vodeći Omladina Staro Topolje pobjedio drugoplasirani Slavonac iz Gunjavaca i Drežnika sa 2-0 golovima Putnikovića i Živića. Omladina Staro Topolje prvi sa 25 bodova, sada je Vinogorac drugi, 3 boda zaostaje i za njih imaju 22. Treći je Slavonac, Gunjavac i Drežnik sa 19, a po 14 četvrta Sloga Jaruge i peti Zvonimir Donja Vrba. A evo, nakon nogometa i nakon karatea mi ćemo se prebaciti na našu posljednju temu, to je sportski samostrel. Kada spominjemo sportski samostrel, onda samo jedan čovjek u Slavonskom Brodu se bavi ovim sportom. To je Željko Tijan, gotovo već 30 godina. On je član Dubrave, mjesta koje se nalazi nekako na tromeđi između Čazme, Vrbovca i Ivanić grada. Željko Tijan je s nama. Željko, dobro večer. Lijepo nam došli. Dobro večer, vama i naravno, da, Europa kup je natjecanje koje vi osobno organizirate u našem Slavonskom Brodu i to je jedino natjecanje u samostrelu koje imamo u našem gradu. Zahvaljujući vama. Tako je. Evo, već 17. godinu za redom organiziram to natjecanje. Dolaze nam iz cijele Europe. Ove godine smo imali goste iz daleke Estonije. Oni su prvi put došli. To je 12. nacija koja je došla iz Europe u Hrvatsku. Oni su Ruse zamijenili. Ruse su imali prije. Nažalost su Ruse zamijenili. Ruse smo morali zbog poznatih razloga na neki način zamoliti da ne dođu. Jel? Meni je to jako žao. Oni sportaši nemaju s tim što se dešava tamo veze, ali eto, ja sam s njima često u kontaktu. Često kontaktiramo, ne spominjemo ono o čemu ne treba pričati. Međutim, tako je kako je. Eto, nakon 2 godine koje smo imali zbog pandemije, to smo održavali online. 2 godine, znači, bilo je online. Evo sad ponovo, uživo, znači u sportskoj dvorani, Vijuš, organizirali smo 17. Europa kupa. Da, ono što je najvažnije na tom natjecanju, bilo je 4 ili 5 svjetskih prvaka. Ja mislim 5. Uh-huh. Ja bih sve trebao njih prebrojati. Znači, bio je Andrij Krstinić, aktualni svjetski prvak, doprvak i prvak svijeta u play meču, odnosno meč playu, Oborovečki Martin, Valentina Pereglin, Gecan, ona je juniorka i ja mislim da je još bio jedan, ali sad bih ga morao... Znači, Slavonski Brod je kao domaćin dao sve da nam dođu najbolji i došli su. Sjajno. Zaista, ta Europa kup radite odlično. Znam, jedne godine bilo je po prijednoj školi, u početku, početcima, međutim sad dvorana Vijuš je idealna za to. Iako trebamo reći da se samostal nekada održava i vani. Nema od dvorana van, svejedno je. Nije svejedno. Dobro, preko zime, ovisi vjetar, strelica. Preko zime pucamo u dvoranama na indoru na 18 metara, jel? A čim dođe proljeće, onda pucamo na fieldu ili što bi mi rekli na polju, vani na udaljenosti od 65, 50 i 35 metara. Da, treba reći da je ovaj sport strašno precizan. Strašno precizan. Po prvi put se desilo da je u match playu Domagoj Pereglin uspio pogoditi 30 strelica za redom u centar. 30 od 30, znači 300. Zbog njega smo prije par godina morali mijenjati pravila jer je imao od 1200 mogućih krugova svih 1200 i onda smo morali promijeniti pravila. Jer tako nalaže naš pravilnik.
Vidi se da je povukao na mamu Branku. Povukao je na mamu Branku i na tatu, a bome eto i sestra mu je dvostruka prvakinja. Da. Odnosno već trostruka, bila jednom juniorska prvakinja i sad je dva put seniorska prvakinja. Da. Zaista ta obitelj Pereglin su fascinantni i kakve sve imaju uspjehe, počeši od Branke pa do sad do Domagoja i Valentine, njene djece, njen suprug je i trener i sve. Da. Tako da zaista obitelj koja zaista sportski samostrel ono živi od 24 sata. Vjerojatno više od 24 sata, ako je to moguće. Dakle, oni kod kuće imaju jednu vitrinu koja ima površinu jedno onako od oka 7-8 kvadratnih metara. Ona je puna trofeja, znači pehara, medalja, diploma i svih tih nagrada koje se osvajaju. Teško je uopće nabrojati što su oni sve osvojili. Zaista su ono obitelj upravo za nevjerovati. Ali što je za toga, to je jedan teški rad, jedna mukotrpan trenažni proces, stoji i veliki talent. Kad se to sve zbroji, onda eto, rezultanta je upravo to da su oni sigurno najbolji na svijetu kao obitelj, a i u pojedinačnoj konkurenciji su sigurno. Da, vama je svakako zadovoljstvo i čini vam čast što evo već 30 godina ste kod njih u klubu. Vi se jedini bavite samostalno u našem gradu i da. Evo i tim povodom je lijepo da nam i dovedete njih na ovo natjecanje. Pa točno. Ja znači kako sam počeo sa samostalom, cijelo vrijeme pucam u Dubravi. I to je, mislim, ne mogu reći samo da mi je čast, nego ja sam sretan da pucam u jednom takvom vrhunskom klubu. Najboljem na svijetu? Pa ja bih rekao da. Ja mislim da nema trofejnije kluba na svijetu. Evo, s obzirom da je Oliver prestao pucati, on je na studiju u Englesku. Pa nije, dijete je na studiju, on ima svoje, sad je više na trećoj godini. Vjerojatno će se jednog dana vratiti. Onaj bivši, moj prije njega sam imao Domagoja Župana, on je sad na doktoratu. I znate, život vam radi svoje, nekad ovako, nekad onako. Eto, nadam se da ću imati još nekog novog strelca do godine, pa o tom potom. Da. Bili ste već ovaj vikend na nekom natjecanju? Točno. Da, prošli vikend je bio Europa kup u Brodu, a već ovaj vikend ste imali novo. Već ovaj vikend smo imali 14. memorijal za našeg dragog prijatelja Berislava Rajkovića, koji je tragično preminuo. On je jedan veliki zaljubljenik u taj sport i mi svake godine u Ivanišgradu organiziramo za njega memorijal. Ovaj puta je bio već 14. I uspio sam osvojiti čak i bronzanu medalju u konkurenciji muškaraca, tako da, eto, sretan sam. Samostrel, ove strelice ili ih vi nekad izrađujete sami ili? Mi ih uvijek izrađujemo sami. Uvijek? Uvijek. Znači, ne postoji tvornica ili ti neka firma koja to proizvodi. Naime, da bismo dobili nekakvu vrhunsku strelicu, moramo, ali doslovno ju moramo testirati na stotine puta. Dakle, postoje dva uređaja s kojima pravimo strelice. Strelica je dugačka 314 mm i teška je oko 21,5 g. Vrlo je važan odnos prednjeg i zadnjeg kraja i balans, ona se radi na 27,5% dužine. To je, mislim, to su već malo nekakve tajne, jel? Međutim, eto, dobre strelice koštaju oko 15 eura, znači oko 100 i nešto kuna je jedna dobra strelica. S tim da je možete upaliti u dvorani... Eto, vijek trajanja, koliko je? Pa, mene su mnogi pitali, ali ja mislim da se može upaliti 200, 300, 400 puta jedna strelica ako se ne uništi. Mm-hmm. Ona se uništava na dva načina. Jedan je način da se strelica pogodi u strelicu. Je li samo se super precizan pa se to samo dogodi? Samo se super precizan. Kad sam rekao da je Domagoj pogodio 300, centar je velik 12 mm. Izbušio ga. On je pogodio njega 30 puta na 18 metara. Ja izrazito precizno, međutim, samostreli su vrlo skupi i vrlo skupa naprava, ali ekstremno precizna. Kad se vani, onda su tutica i vjetra, onda malo oni nose strelicu i tu su rezultati već malo, jel? Znači, vani morate imati u glavi kompjutor. Dakle, imate vjetar s lijeve, s desne, imate vjetar u lice, vjetar od, onda sunce kako mijenja. I to su nam glavni neprijatelji. Često puta vjetar igra važnu ulogu, međutim, već je to veliko iskustvo i
i već ovi mladi ljudi sa pomoću super trenera vrlo brzo svladavaju tu vještinu kako se udoprijeti vjetru. Ali bilo je često puta situacija, jedna od nekakvih najboljih pokazatelja. Svjetski prvak jedanput pucao do mene prije 2 godine u Velikom Trgovišću i promašio je metu, što je upravo nezamislivo. Ja sam pogodio trojku, a on je pogodio promašaj. A toliko je vjetar bio jak da je vjerojatno bio oko 80 km na sat, tako da nas je bacao i eto, desi se. Iako većinu slučajeva pogađate 9-ku ili 10-ku, jeli? A ja sam eto pogodio 3, on je 0 pogodio. Mislim da je Oborovečki pobjedio na Evropa kupu. Je, oni, na ovom zadnjem je pobjedio Martin Oborovečki. Jedan izvanredan mladi čovjek. Je to iznenađenje ili nije? Ne. On je svjetski prvak. Oborovečki na sad zadnjem svjetskom prvenstvu postigao 2 izvanredna rezultata. Naime, u krug je imao isti rezultat kao i prvak svijeta, ali po nekim pravilima je on to izgubio, da bi u match playu bio prvak svijeta. To je jedan mladi, on inače profesor, radi u školi, ima 24 godine, jako složen u glavi, ima dobru fizičku konstelaciju, nije previše visoka, to je za samostrel jako dobro i složen u glavi i svaka mu čast. On i njegova sestra su gotovo al pari obitelji Pereglin. Vi ste pucali u Brodu? Ja sam pucao u konkurenciji seniora i u Brodu sam bio prvi. Pobjedio sam ispred Čeha Nedelnika i Estonca Arvija. Tako da, eto, sretan sam da sam i pobjedio. Znači, dobio sam i nekakvu medalju, tako da, eto, za uspomenu ostaje. Sjajno. Ova godina do kraja, plan? Ova godina do kraja, znači, iduće nedelje je još jedno veliko natjecanje u dvorani, 3. kolo kupa. To će se održati u Stubičkim Toplicama. I onda do kraja imamo još jedan kup u Dubravi i finale svjetskog kupa u Velikom Trgovišću ili Dubravi. Još to nije baš definirano, tako da će doći opet svi najbolji na svijetu, pa nadam se da ću biti među njima. Ali evo, rekli ste da obitelj Pereglin ima veliku vjetrinu, međutim, Željko, imate i vi lijepih rezultata do sad. Pa imam, naime, na zadnjem svjetskom prvenstvu sam bio 4. Igrom nekog, spletom nekih okolnosti sam promašio jednu strelicu. Naime, pogodio sam tuđu metu 10-ku. Pogodio sam lijevo od sebe Francuza s kojim sam bio par krugova, sam bio ispred njega, pogodio sam u 10-ku. Da bi 2 serije kasnije Čeh pogodio meni u metu i da bi u zadnjoj seriji Francuz pogodio meni u metu. Tako da smo sva trojica imali po 10 krugova manje. A kako se dogodi to da on pogodi? Ovako, sad ću vam reći, jako dobro pitanje kako se to dogodi. Dogodi se zbog toga što je čovjek jako skoncentriran na metu koju gaža. Bilo je ekstremno vruće u Mađarskoj. Ako vam kažem da je bilo negdje 35-6 stupnjeva ona omara, a živci već polako popuštaju. Naime, radi se o tome da to natjecanje traje oko 6,5-7 sati i vi stojite na tom suncu. Jako je teško, izrazito fizički, a pogotovo psihički. Još malo vjetar? Ne, vjetar tu nije smetao, nego ja sam jednostavno imao sam metu broj 56 i do mene, znači prije mene je bila meta 55, oni su vizualno jako slični ti brojevi. Ja sam jednostavno spustio i sve je stajalo kako treba. Ja sam kroz diopter vidio da je on u centru. Naravno da sam bio sretan, međutim što je, ja sam pogodio tuđu metu. Isto u centar? U centar. I Francuz i Čeh su meni pogodili centar. Da nisam pogodio, da sam ja izdržao, da nisam bio bi drugi na svijetu. Ako sam 4., neću reći da je to loše, ali mogu sam osvojiti medalju na prvenstvu svijeta. Ima li mladih? Ima. Mladih ima. U Brodu konkretno ili naša županija? Pa znate što, u Brodu će biti. A u Ivanišgradu, Dubravi i poglavito u Velikom Trgovišću se radi s mladim strelcima i već se naziru nekakvi mladi ljudi koji, kako se to kaže, uredno treniraju i njihov rezultat će vrlo brzo isplivati. Dakle, uvijek imamo mladih. To je naša prednost nad svim ostalim reprezentacijama, jer svi rade tako da se uspavaju, a mi stalno produciramo nove. I eto,
to je, mislim, i nekako da tako kažem, uspjeh ovog sporta, eto. Super. S tim ćemo i završiti. Hvala puno na gostovanju. Hvala vam. Hvala što lijepo daj Europa Cup nam pripremate svake godine. Hvala. Veselimo se sljedeće godine i da evo opet bude sa puno ljudi iz Europe. Da, iz Europe. Ja bih jako želio da nam se Rusi vrate do godine. Jer hvala ti njih smiri situacija tamo. Pa, ko to zna? Znam da ste ih vodili Vukovar, da njih ja sve zanima. Ja sam njih vozio, znate odakle. Ja sam njih Jadransko vodio more, sve od Iloka. Da. Od Iloka do Dubrovnika. Da, znači, svaki puta oni dođu, ostanu 7 dana, pa jedino mjesto koje je lijepo nismo posjetili je Trakošćan. A ostalo smo sve posjetili. Pula. Ali sad tamo je bara ova jezero isušeno u Trakošćanu. To ne znam. Da, to ne znam, ali imali su želju da idemo u Trakošćan. Da, nešto se tamo radi, točno upravo ste. Ali, prošli smo Jadran od Arene u Puli, pa skroz dolje do Dubrovnika. Sve otoke, bili smo čak i na Kornatima. Bili smo u onom najmanjem selu na svijetu ili gradu na svijetu, onaj na Cresu, ne znam više kako se ni zove, Lubenice. Tamo, svake godine smo ono trošili 5, 6, 7 dana na moru i onda ih odvezem na avion i mažiš za Moskvu. Da, sad više eto toga nema, pa... Da, vidjet ćemo za godinu dana situacija kakva će biti, pa možda opet dođu na Europa kupu sportskom samostrelu. Moram reći nešto. Imamo jednog mecenu koji je Rus i koji je jako puno novaca uložio u to. I moramo biti iskreni, to sad sve nedostaje. Da, hvala na gostovanju. Hvala vama. Evo bio to Željko Tijan, slavonsko-brodski sportaš u sportskom samostrelu koji ima puno uspjeha u ovom sportu već niz godina sa Dubravom za koju evo nastupa. Mi smo došli do kraja emisije. Hvala vam što ste bili uz nas. Budite i za tjedan dana ponovo s vama. Do tada srdačan i lijep pozdrav.